Dobro mi došli u emisiju Željko Marušić i gosti. Pričat ćemo o magiji, zanimljivo. Pričat ćemo o gluhim i slabočujućim sportašima i sportskom muzeju, zanimljivo. A čime počinjemo? Počinjemo s Crnogorom i Crnogorcima. Mnogi ne znaju koje sve prirodne ljepote i znameniti ljudi odlikuju Crnu Goru, državu sa svega 620 tisuća stanovnika. Stoga smo zamolili Danila Ivezića, predsjednika Nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske, da nas pozove na lijepo putovanje. Reko, počinjemo s Crnogorcem i Crnom Gorom. Dobar dan, gospodine Danilo Ivezić. Ja sam našao, dobar dan. Danilo. Tako je. To je ono pravo. Tako to je crnogorski. To je upravo naglas. Obično treba voditi računa o tome kako se izgovara u prostoru, u lokalitetu gdje se to nalazi. Vice predsjednik Nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske. Tako je. Predstavljate u stvari i narod i državu iz koje potičete. U stvari Crna Gora je prelijepa država, a mnogi to ne znaju. Slažem se s vama. Pa recimo nešto o Crnoj Gori, imate nešto ste izvukli zanimljivoga? A Crna Gora kao država, kao prostor je prepuna zanimljivosti. Ja ću nešto u stilu takozvane turističke propagande. Crna Gora je prostor gdje vi ljeti u isto vrijeme možete skijati i kupati se na moru. Negdje otprilike u vremenskoj razlici od sat vremena. Gdje možete prolaziti prostorom koji je neka vrsta prašume. Prostorom koji je ljudska noga prvi put stupila negdje 60. godina prošloga stoljeća. To je? Kanjon Nevidio. Zatim najdubljim kanjonom, Tara. Pardon, i drugim po dubini kanjonom u svijetu, kanjon Tare. Zatim možete šetati, kako je Bernard Shaw rekao, kamenim morem. To vam je Lovće. Zatim durmitorom i razgledati Gorske oči, mnoštvo jezera ledničkih koje se nalaze na tom prostoru, uživati u prirodnim rezervatima, staništu najbrojnijih ptica u Europi, Skadarskom jezeru, uživati među ljudima. Najjužniji fjord u Europi, a to je Boka Kotorska, biser Crne Gore i biser Jadrana. Tako. Kad ste spomenuli Boku Kotorsku, tu su i crkvice. Tako je, tu postoje odista, kako bi rekli, utkana povijest. Negdje od samih početaka 9., 10., pa 11., 12., 13. i tako dalje stoljeća i praktički šetnjom kroz Kotor od Trga oružja pa nadalje možete pogledati tu cjelokupnu povijest. Najstarija crkva Svetoga Nikole, pa onda katedrala Svetoga Tripuna, pa cijeli broj crkava, crkva na primjer Blažene Ozane i tako dalje. Kotor je odista prelijep grad. Mnogi na primjer ne znaju da su kotorske zidine duže od dubrovački. Da, znači, to stvarno, jer Dubrovnik djeluje daleko veći nego Kotor, kada se dođe nad Kotorom idu one zidine, tu je, su čuvene serpentine iznad Kotora, kojima se lijepo može doći u Njeguše, gdje je odličan njeguški pršut, odličan njeguški sir, a onda se ide do Cetinja, nekadašnje prijestolnice Crne Gore. Na drugoj strani do Lovćena. S druge strane do Lovćena. A kad sam spomenuo crkvice, dragi gledateljice i gledatelji, podsjetio bi na neku drugu državu, Jugoslaviju. Tada smo u školama učili da je Triglav najviši u Jugoslaviji. Učili smo da su u Trebinju u Bosni i Hercegovini najviši ljudi. Učili smo da je Sjenica najhladnije mjesto, Sandžak. I onda smo učili da su crkvice mjesto s najviše padalina, najviše kiše. A zanimljivo, Austro-Ugarskoj je to bilo drugo najveće uporište nakon Pule u odnosu na samoj granici s Otomanskim carstvom. Kina, kazališta, 24 tone, ako se ne varam, 24 tisuće tona kruha je tamo pečeno i tako dalje. To je nešto nevjerojatno. Jedna mala Crna Gora. Tako.
Tako je. Crna Gora, ovaj, znate kako kažu u šali, kad bi izravnali, bila bi daleko, daleko veća. Ali odista Crna Gora ima te i prirodne, prirodne ljepote i komparativne prednosti same prirode. I činjenicu, ne znam koliko je to poznato, ja mislim da je to jedina država u svijetu koja je ustavom proglašena ekološkom državom. Ako se ne varam, možda bi vam Ruanda bila konkurencija, ali tu nisam potpuno siguran, neću potpisati, jer u Ruandi, koji se već nekoliko puta spomenuo u svojoj misiji, niti ima plastičnih vrećica, niti itko puši, a jedna afrička država, tamo su gorile i tome slično. Sad smo malo predstavili Crnu Goru. A sada malo predstavite vašu zajednicu u Hrvatskoj. Nije vam jedno vrijeme bilo lako, je li tako, za vrijeme Domovinskog rata? Apsolutno. I nacionalna zajednica je nastala upravo u tom periodu. Mi smo prošle godine u 12. mjesecu obilježili 30 godina osnivanja i djelovanja nacionalne zajednice. Ona je točno osnovana 21.12.1991. kako smo i naznačili, u vremenu koje nije bilo naklonjeno ni Crnoj Gori ni Crnogorcima. Ali je upravo tim samim činom osnivanja i kasnije djelovanjem nacionalne zajednice i onim što kažemo osmišljenim programima koji su vezani uz identitetska obilježja, ali u isto vrijeme u onom procesu odupiranja takozvanoj asimilaciji i getoizaciji, koja je evidentna i prisutna, bila ona dobrovoljna ili prisilna, kroz takozvane integrativne procese nacionalna zajednica je odabrala kulturu kao svoju legitimaciju i kao sredstvo ostvarivanja upravo tog, tih integrativnih procesa nasuprot asimilaciji i getoizaciji. Mi smo u ovom periodu 30 godina na neki način obilježili i prostor i vrijeme. Sa tim smo posebno ponosni iz jednog jednostavnog razloga što naša događanja nastojimo da ne budu manjinska događanja. Nastojimo da to bude u osnovi kulturno događanje sredine u kojoj se odvija. Pa je tako i niz tih manifestacija, niz izdanja koje smo mi objavili u ovom periodu i označeno upravo ovom kategorijom kao kulturno događanje ili kao izuzetan izdavački pothvat. Da, vidim ljetopis crnogorski 9, to je iz 20. znači već neki 12 godina izlazi, gdje se govori i o demokraciji, o politici i tako dalje. Zatim imate crnogorski glasnik gdje donosite vijesti i iz Crne Gore. Dvomjesečnik koji je neka vrsta pregleda svih aktivnosti koje se odvijaju ovdje u okviru nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske. Zatim imate arhitekta. Tako Josip Sladišilović. Pomenuli serpentine. Serpentine iznad Kotora prema Njegušima su upravo dijelo Josipa Sladeja Šilovića. To je tih čuvenih 25 serpentina i ona početna dolje u obliku slova M, za koju obično kažu da je neka vrsta, da tako kažemo, pijedestala, odnosno pohvale tadašnjoj crnogorskoj kraljici, odnosno knjaginji kraljici Mileni. Pa je on i napravio to u obliku slova M. Mnogi zaboravljaju da je niz značajnih građevina, među kojima je Zetski dom, Kraljev dvor, urbanistički plan grada Nikšića, put Cetinje, rijeka Crnojevića, put Danilovgrad, Podgorica i tako dalje, upravo dijelo Sladeja. Što ima Tinujević s Crnom Gorom? Pa mnogi to ne znaju. Tinujević je bio stipendista kralja Nikole. Iako službeno nikada nije bio u Crnoj Gori, osim sa austrijskim trupama negdje 16. godine u Kotoru kada je bio prevoditelj. Ali službeno u Crnoj Gori on nikada nije bio. I naravno Dimitrije Popović. Apsolutno, Dimitrije je jedan od ne samo istaknutih članova nacionalne zajednice, nego sami znate vrhunski umjetnik, ne samo slikar, kipar, nego i pisac. To je jedna od knjiga koje smo zajedno s Dimitrijem izdali, likovni zapis u doba korone, i samo jedan kuriozitet, ona je predstavljena u COVID centru Dubrav. U stvari, Crnogoraca je jako malo.
Je li lako biti Crnogorac u današnjem svijetu? Pa, i jeste i nije. Znate, ono obično kažu čojstvo i junaštvo. Ja bih stavio na prvo mjesto čojstvo. Na neki način lako je braniti sebe od drugoga, ali treba braniti drugoga od sebe. Mislim da je to osnovna odrednica. Imali ste kralja, kneza, kneginju, sve poznate osobe u životu koji su bile povezane sa svim mogućim dvorovima. Tako je. Dugo ste održali samostalnost. Turci vam nisu lako stali na kraj. A kako vi sa vašim čojstvom? Jel ste ikada uspjeli pobjegnuti, ići unazad ili napredujete unazad kao Crnogorci? Suvremena situacija u Crnoj Gori upravo to dovodi u pitanje. Pomenuli ste, Crna Gora je imala tradiciju. Tradicija traje praktički 11 stoljeća. Od Duklje, Zete, Crne Gore. Znači, četiri dinastije, Vojislavijevići, Balšići, Crnojevići, Petrovići su obilježili taj prostor i to vrijeme, a onda je sve to urušeno 1918. godine, da bi ponovo 2006. godine tim referendumom ponovo Crna Gora stala na ovu stranu slobodarskog svijeta. Imate vrlo znakovitu glazbu, narodne pjesme, ono, udarničke što se tiče muških glasova, ali što se tiče ženske, vidi se jako veliki utjecaj Turaka, tu je i čuvena Sejdefa. U Crnoj Gori to nazivaju nekom vrstom gradske muzike. Za razliku od ove gdje je Sejdefa na neki način odrednica tog staropodgoričkog melosa, utjecaj je u prvom redu i turski, jer je ti veći gradovi u Crnoj Gori, Podgorica, Nikšić, tako dalje, su bili dugo vremena pod turskom okupacijom i držani od strane Turaka. A onda su Berlinskim kongresom 1878. godine definitivno zaokruženi kao sastavni dio Crne Gori. I tu je još i na kraju predivna narodna nošnja. Apsolutno. Crna Gora ima izuzetno zanimljivu i izuzetno vrijednu nošnju. Ja ću samo reći, iako nije to mjerilo, ali u nekakvoj vrijednosti prava crnogorska narodna nošnja muška košta preko 5000 eura, a ova ženska oko 3500 eura. To su košulje koje su vezane zlatnim nitima. Zatim cijela ona odora preko one završne dolane sa pozlaćenim tokama i tako dalje, pojasima i slično. Kubure? To je sastavni dio crnogorskog identiteta. Zato obično kažu, znate zašto Crnogorci ne rade fizičke poslove? Pa ruke moraju biti spremne za oružje. Dobra isprika. Tako je. Ja sam samo zapamtio onaj vic, dobro jutro radne narode. Ne, kako ono ide? Ovdje je radio, sad ćemo reći, Podgorica, dobro je. Jutro radni narode Crne Gore, tačno je podne, ne? Da, a onda ide pjesma, a sada spavaj cvijete moj. Svaka čast. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju, a vi, dragi moji, put pod noge pa u Crnu Goru nećete biti razočarani. Nema sela u kojem nisam bio i ne zna se koje je ljepše od čega, pa u gradovima da ne pričamo. Mađarski gradić Šikloš u sjeni je pečuha, ali ga treba neizostavno posjetiti zbog predivnog dvorca s mnoštvom sadržaja. Postoje i toplice koje sam ostavio za neki drugi dolazak. Na putu dvorac nalazi se mali lovački muzej u koji vrijedi svratiti. Dvorac postoji još od 1249. godine, ali se sada može vidjeti barokni izgled iz 18. stoljeća, okružen je zidinama i tvrđavama iz 15. stoljeća. Thank you.
Posebnost su izlošci za koje vam neće zamjeriti, uzmete li ih u ruke ili dodirnete, što nas je potaklo na malo igre. Eh da, u srednjem vijeku im je, čini mi se, bila glavna zabava mučiti ljude. Nekoliko je prostorija uređeno kao igraonica za djecu, a odrasle očekuje ugodan kafić. Zanimljivo je kako je, usprkos njegovoj veličini i obrambenim kulama, u dvorac 1543. godine umarširala ogromna vojska sultana Sulejmana Veličanstvenog nakon jedva 3 dana borbe. I još jedna zanimljivost, tijekom Drugog svjetskog rata u njemu su držani engleski, američki i poljski ratni zarobljenici. Mađarsku odlikuju vrhunski poljoprivredni proizvodi, od čuvenih salama, gusaka do vina, među kojima je tokaj najpoznatiji. Ima i grenaša, bez brige. Stoga nije čudo da su vinski podrumi bili važan dio svakog dvorca. Nakon što se razveselite izložbi Hrvatske samouprave Šikloš, prošećite Šiofokom, divite se više jezičnosti i posjetite Srpsku pravoslavnu crkvu iz 18. stoljeća, posvećenu Svetom Dimitriju, te Malkoč Begovu džamiju iz 16. stoljeća. Možda se prisjetite i nešto malo povijesti koju su vas toliko godina učili u školi. Martina Vargek, kustosica u Hrvatskom športskom muzeju, čak je naučila hrvatski znakovni jezik. Upravo onakav kojim upravo govori naš suradnik Zdravko Radić u donjem desnom dijelu ekrana. A sve da bi bolje pripremila izložbu o gluhim i slabočujećim rukometašima i ostalim sportašima. Martina Vargek, kustosica Hrvatskog sportskog muzeja, koji nažalost ne možete posjetiti, ali se oni trude odraditi izložbe na pojedinim mjestima koje možete posjetiti. Ali Martina ima i još jednu zanimljivost, a to ćete primijetiti kroz njen pozdrav. Dobro mi došli. Lijep pozdrav svima. Ja radim u Hrvatskom športskom muzeju i hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Znakovni jezik. Tako je. Pa što vas je nagnalo da ga naučite? Pa evo, kao kustosica htjela sam omogućiti svakoj gluhoj osobi da kada dođe u instituciju, da evo može imati priliku me pitati sve što ju zanima, da nije samo ograničena zapravo za ono što može pročitati.
I kako vam ide? Pa evo, dobro, dobro mi ide. Puno surađujem sa Hrvatskim sportskim savezom gluhih i evo tamo imam priliku vježbati. Uvijek kažem, za znakovni jezik potrebno je puno vježbe i evo na temelju toga i napravili smo jednu zanimljivu izložbu o povijesti Hrvatske rukometne reprezentacije gluhih koja se prezentira na Kineziološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu evo prošli mjesec. I razlog je upravo vašeg dolaska ta izložba koja je završila u Zagrebu, kreće u druga mjesta Hrvatske, ali ispričajte, što ste htjeli, to je vaša prva samostalna izložba, nije li tako? Tako, evo, to je prva moja samostalna izložba. Zapravo to je evo jedan projekt kojim sam ja nastojala obuhvatiti i gluhe osobe, ali i slijepe i slabovidne osobe. Tako da evo to je jedna posebnost same izložbe. Pomoću QR koda svaka slijepa osoba zapravo može upoznati sport gluhih, tako da može izabrati cjelinu koja ju zanima. Osobno sam napravila audio deskripciju tekstova, tri predmeta, a također imamo i prikaz deskripcije videomaterijala. To je krasno. Ali ne stajete sad, koliko sam shvatio, na gluhim i slabočujućim osobama, već idete prema slijepima i slabovidnima. Tako, evo, uz gluhe, slijepe i slabovidne osobe kontaktirala sam i udrugu Dodir kako bih predstavila sam sport gluhih i za gluhoslijepe osobe. Evo, to je sada jedno sljedeće predavanje koje ću imati uskoro i baš se evo tome veselim. Dejan Šešir, skinuo bi ga i naklonio bi vam se. Hvala. Ispričajte nam sada o toj izložbi i poticaju uopće da prikažete našu rukometnu reprezentaciju gluhih, naravno. Tako, evo, pa Hrvatska rukometna reprezentacija gluhih inače priprema se za olimpijske igre gluhih sada u Brazilu u petom mjesecu. Izložba je nastala povodom 30. godišnjice Hrvatskog sportskog saveza gluhih i podijeljena je u dvije cjeline. Prva cjelina prikazuje Hazenoj rukomet u svijetu i u Hrvatskoj, a drugi dio odnosi se na samu povijest Hrvatske rukometne reprezentacije gluhih, gdje je kroz razvoj škola za gluhe dolazimo lagano prema samim trenerima rukomet reprezentacije i prema njihovim uspjesima na europskim prvenstvima, na svjetskim prvenstvima i na olimpijskim igrama gluhih, a njih ima zaista jako puno. Što ste naučili o rukometašima? Da zaista imaju jako puno osvojenih olimpijskih medalja. Sveukupno ih je 12. Prvi put se inače rukomet na olimpijskim igrama pojavio 1969. godine. Tada su se zvale još svjetske igre gluhih, koje su promijenile ime 2001. godine. Od 1993. godine, kada su imali prvi službeni nastup, osvojili su još 7 medalja. Također osvojili su 7 medalja na europskim rukometnim prvenstvima i 2 svjetska zlata. Prvi put je bilo svjetsko prvenstvo organizirano u Turskoj 2014. godine, a 4 godine kasnije u Brazilu, gdje su obranili naslov svjetskih prvaka. Bavite li se sportom? Pa da, evo, bavila sam se dugo tenisom i zapravo plešem još uvijek. Koji ples? To je Lindy Hop, Lindy Charleston. Evo, volim ovako takvu vrstu plesova, ali voljela bih malo izigrati rukomet. Možda evo ponekad dođem njima na trening pa malo da s njima i zaigram. Ozbiljno? Da. Pa to je predivno. Da, evo, voljela. To je predivno. Dodinimo malo i Hrvatski sportski muzej. Svoj prostor trenutno nemate. I kako to izgleda raditi u prostoru koji ne postoji? Da, pa evo, jako zanimljivo i hvala vam što me baš to pitate. Inače, Hrvatski športski muzej djeluje od 2003. godine pod okriljem Ministarstva kulture. Mi inače, ali sveukupno djelujemo preko 70 godina. Imamo lokaciju u Praškoj 2 i koja je nažalost stradala jako u potresu, tako da imamo privremene urede u Basaričekovoj. A inače radimo i na stalnom postavu koji će se prezentirati u Ilici 13. Tamo će između ostalog biti uz mnoge sportove prezentirani sport osoba s invaliditetom, a sam time i sport gluhih, tako da evo će javnost moći upoznati ne samo i rukomet, nego i atletiku i šah i nogomet i mnoge, mnoge druge sportove. Dosta muzeja ima takozvane virtualne prezentacije. Dragi gledateljice i gledatelji, to su obično filmići. Hoćete li vi imati, recimo, jednu vrstu muzeja voštanih figura, da vidimo nekakve sportaše u stvarnoj veličini?
Jeste li o tome u muzeju razmišljali? Pa imamo jako, jako puno zanimljivosti koje će vas dočekati tamo. Ne bih vam sad otkrila sve naše tajne, ali bit će stvarno zanimljivo. Zanimljivost kako recimo izabrati neki određeni sport. Recimo prema tijelu, evo, veličina, visina, evo, u tom nekom smislu. Tako da evo, bit će to vrlo, vrlo zanimljivo. Vidite, ovo je zanimljivo, jer kada mi dođu sportaši u goste, obično pitam što ih je nagnalo da krenu u određeni sport. Znači, kad će se doći vaš muzej, moći će se recimo možda s kustosom ili voditeljem razgovarati, znači imat ćete vjerojatno i nekakve sprave gdje se može nešto izmjeriti. Pa da, evo imamo u planu evo svašta. Pa evo, morat ćete još malo pričekati, evo neki godinu i pol par ćete vidjeti što ćemo imati. Što je godinu i pol prema vječnosti. Pa evo, to je stvarno malo, a također bih htjela naglasiti da će naš muzej biti pristupačan i za gluhe, slijepe i slabovidne osobe, tako da svaki video materijal će biti prilagođen za slijepe i imat će titlove za gluhe osobe. Hoćete li biti svo vrijeme usmjereni upravo prema osobama koje imaju neke poteškoće u životu, vi kao kustosica? Svakako. Evo, ovo je bio moj prvi projekt gdje sam zapravo htjela vidjeti povratnu informaciju prije svega samih gluhih osoba, slijepih i slabovidnih. Oni su zaista evo, pohvalili jako ovaj projekt i to mi je evo, svakako jedna podrška da tako nastavim dalje, da zapravo svaka izložba bude upravo tako napravljena. Zaista čini se da to je puno truda, ali zaista to je jedan mali dio koji svatko može dati od sebe, a zapravo njima je puno. Za kraj, izložba je bila na Kineziološkom fakultetu u Zagrebu, ono kako mi volimo reći DIF, ali DIF nikad nije ni bio. Jesu li, kako su studenti to doživjeli? Imate li neke povratne informacije? Imam. Evo, također u sklopu izložbe bile su organizirane i radionice znakovnog jezika, zapravo osnove komunikacije sa gluhim i nagluhim osobama, zahvaljujući profesorici Lidije Petrinović, koja inače ima i kolegi sport osoba s invaliditetom. I upravo tamo smo gostovali 3.12. prošle godine i studenti su zaista bili oduševljeni, jako lijepo su se uključili u samu radionicu i evo, neki su već pitali kada će biti nešto sljedeće. Također, sada u četvrtom mjesecu imamo i u školi. Htjela sam također i u privatnoj jezičnoj i sportskoj gimnaziji Franjo Bučar učenicima približiti znakovni jezik kako bi oni možda jednog dana kada postanu treneri ili profesori možda imali neku gluhu osobu da može evo s njom komunicirati. Evo, to je bila ideja. Lako je biti dobra osoba. Jeli? Pa treba se raditi na svemu. A ipak? Da. Hvala vam lijepa. Eto, hvala vama. Қолда жоқтың қиынай ұстараның жүзіндей аударылған дүнияй жүруші едік той-тойлай торғын белбеу бір байлай әді іздеп келгенде сөйлесейік ыңғайлай әді іздеп келгенде сөйлесейік ыңғайлай. U mjestu Noskovci, u općini Čađavica, u nekadašnjem ljetnikovcu Grofova Draškovića, usred višestruko zaštićenog područja prirode, nalazi se posjetiteljski centar Dravska priča. Ušli smo tiho i prošetali oko ljetnikovca, diveći se pticama, prirodi u zdravu, šetnicama prilagođenim osobama sa smanjenom pokretljivošću, obiljem bicikala, a potom zavirili i u urede. A onda je stigla ravnateljica Tatjana Arnold Sabo, koja nas je rado provela centrom namijenjenom školarcima i studentima, ljubiteljima zdravog života, pojedincima koji vole životinski i biljni svijet. Čujmo što kaže ravnateljica. Posjetiteljski centar Dravska priča smješten je u naselju Noskovci, u općini Čađavica, Virovitičko-podravska županija. Radi se o bivšem ljetnikovcu Grofova Drašković, koji je sredstvima javne ustanove Virovitičko-podravske županije, ali najviše europskim sredstvima i sredstvima Svjetske banke, postao jedan moderan posjetiteljski centar sa smještenim kapacitetima, sa vrlo
interesantnim, interaktivnim, multimedijskim sadržajima. Vi se nećete hvaliti, ali ću vas ja pohvaliti. Pa ovo u ljepotu oko sebe što vidim, to je sve vaš dizajn, odnosno vaše ideje. Kako? Pa je. Kako se objekat uređivao godinama, kako smo uspjeli povlačiti sredstva, jer smo objekt dobili od našeg vlasnika Virovitičko-podravske županije na korištenje, tako se jednostavno slagao i taj unutarnji dizajn i ideje i eto, sve ovo što danas vidite nije nastalo odjedan put, nastaje već nekih desetak godina. U Perivoju imamo brojne sadržaje. Osim što se radi o zaštićenom Perivoju, koji je spomenik parkovne arhitekture, ali je i to područje Europske ekološke mreže, prvog hrvatskog regionalnog parka Mura-Drava, prvog svjetskog pentalateralnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav i područje zelenog pojasa Europe, u našem Perivoju su smještene i 30 roda u oporavilištu, zatim imamo sove, orlove štekavce, sokolove, škanjce, kornjače. Osim toga, tu su i naša vodena i zelena učionica, edukativni povrtnjak, vrt mirisnih doživljaja, puno, puno toga. I u same prostorije onda posjetitelji mogu dobiti više ili manje informacija o tome što im želimo prezentirati. A tu smo U Ljetnikovcu Draškovića sve nekako odiše nekim romantičnim vremenima, pa zimski vrt, odnosno ljetna terasa, obiluje raznolikim biljem čije ćete sadnice dobiti, zamolite li koju. Sobe hostela su udobne i čiste, a za profesore ili voditelje grupa postoji i jednokrevetna soba. Postoji niz zanimljivih kostima za vodiče, a ja sam zamolio da mi omoguće da se odjenem u jedan od njih. Vjerujte, bilo je veselo prije nastavka učenja o životu životinja na ovom području. Wow, gačice, pumperice. Nije važno s koje strane. Nije. Wow. Dalje. Sad je dobro. Telešće. Ovako. Glava prema. Imate ruka, ruke morate ugurati. Aha. Da. Jeste našli rukav drugi? Jeste? Vi ste malo van gabarita, moram priznat. Na vas to ide bez problema. Da. Da, jel ne vide sam, imate krilo, vi mašete. Samo snime. Da. I sad ide. Glava. Da. Znači. Mm-hmm. Jesam vam namjestila na glavu, vidite kroz usta, eto vas, cipele nemate, čekajte, cipele, može, čekajte, dobro, može, imamo svetih mati, dobro, materih, imate malo velike note, stopala, dobro, evo vas. Eto, vi ovakvi velike, čak i bolja ste ptica nego ja. Ja sam mala ptica. Vruće je, da. Znači, ovdje na ovim plahticama dabrovi možete saznati sve o dabru. Da je sisavac, da je glodavac, da je prilagođen životu u vodi, da ima krzno kao ronilačko dijelo, da je isključivi biljojed, da pravi brane, ali pravi ih samo onda kad mu je nivo vode preplitak. I ovdje možete vidjeti šematski prikaz kako izgleda ta dabrova nastamba, koja može imati i 5-6 ulaza i izlaza, ali je unutrašnjost dabrove nastambe uvijek izdignuta na suhom i tu naš dabar obitava, jede, tu odgaja svoje mlade. Jedino što postoji s gornje strane nastambe je ovaj njegov odušnik za zrak. U nastambu se uvijek ulazi i izlazi kroz vodu.
Zabrljiv je u 19. stoljeću istrebljen u Republici Hrvatskoj, ali su ga šumari i lovci 96. 97. godine prošlog stoljeća ponovo vratili u Republiku Hrvatsku. Dabar je istrebljen najvećim dijelom zbog svoga predivnog krzna toplog, jel? Ali i zbog toga što se mošusne žezne dabra koriste u industriji parfema. Tako da ovdje kod nas možete i opipati, ali i pomirisati tog našeg dabra. Rijeka Drava je rijeka s najvećim brojem vrsta riba u Republici Hrvatskoj, znači znanstvenici još uvijek dvoje 69 ili 70 vrsta, što je izuzetno. Jedan od endema koje smo ovdje prezentirali je i močvarna smeđa žaba, endem Dunavskog slijeva, a ovo što vam prikazujemo ovdje na ovoj fotografiji su znači mužjaci u doba parenja koji mijenjaju boju, odnosno poplave, i što je mužjak plaviji, veća je mogućnost, odnosno veća je šansa da će naći svoju ženku, jel, i da će doći do osjemenjivanja i nastavka vrste. Centar je opremljen znanstvenim dijelom, pa eto prilike za male i velike ljubitelje prirode, amatere ili profesionalce, da pod mikroskopima saznaju što više o biljkama i životinjama. I sve završimo s pričom o kornjačama. Agresivne crvenouhe kornjače, vidi se razlika i u građi oklopa, vidite da crvenouha ima taj izraženo to rebro, puno je veća i vidite same noge kako izgledaju, glava, i vrlo je agresivna i potisnuje ovu našu domicilnu kornjaču, odnosno oduzima joj i hranu koju može naći u prirodi, ali što je za kornjače jako bitno, i sunčališta. Doktor znanosti Denivere Vukelić napisao je vrlo debelu knjigu Magija na hrvatskom prostoru. U 10 minuta je teško sve ispričati, no razgovor će vam sigurno biti zanimljiv, osobito kada znanstvenik ipak reagira na crnu mačku koja mu pređe preko puta. Zato što iscijenjujem bioenergijom, znam ponekad hipnotizirati i mene znaju staviti u torbu onoga o čemu ćemo sada pričati. Naime, o magiji, o povijesti magije, o tome kako je to sve u današnjem svijetu, najbolje će reći doktor znanosti Denivere Vukelić, povjesničar. Dobar dan i dobro bi došli u emisiju. Dobar dan, srdečan pozdrav. Pa koji vas je vrag natjerao da odete u magiju? U stvari vještice su bile krive. Sve počelo s vješticama. To ono kad ste na večer izašli van pa vidjeli da lete, rekao ste idem ja to malo obraditi. Skoro. Naletio sam na vještice, ali zagrebačke vještice iz 18. stoljeća za vrijeme fakulteta. Radio sam diplomski rad na temu progona vještica i u stvari tu je krenulo od ideje samog povijesnog istraživanja tko su bile te osobe u Zagrebu u srednjem i ranom vijeku koje su bile optužene da su vještice i od kojih je većina stradala na lomači kao takva, i to me u stvari potaknulo da idem dalje istraživati što se iza toga krije, što je magija, kako ljudi gledaju na magiju, koje su vrste magije i kakve su se prakse magijske vršile na hrvatskom povijesnom prostoru od prapovijesti pa do danas. To je točno da su spaljivane kod današnjih kina Tuškanac. Tako je. Taj prostor se zvao Zvezdišće ili Središće. On se nalazio negdje kod kina Tuškanac ili gore na vrhu u onom šumarku, i to je bio prostor spaljivanja svih, ispaljivanja i pogubljivanja svih zločinaca Gradeca. Kaptol je svoje zločince, jer su to bila dva odvojena grada, također izvan zidina grada spaljivao na mjestu tamo na onom trgu gdje je danas ispred Kaptola. O Kaptolu se ne priča, uvijek se priča o Gradecu. Znači, svećenici nisu bili ništa manje milosrdni, ili su bili čak ni milosrdni kada govorimo o vješticama? Pa ne, oni su u stvari imali
isti pravni status, jer dakle nije tu bilo riječ o kaptolu kao crkvi, on nije bio crkveni posjed, ali crkva je posjedovala kaptol kao bilo koji vlastelin. Gradec je isto tako funkcionirao, Gradec je bio slobodni kraljevski grad, znači nitko osim u nekim trenucima povijesti nije upravljao jedan vlastelin ili obitelj, ali je on djelovao kao vlastelin. I Gradec i kaptol su imali niz drugih mjesta u sjevernoj Hrvatskoj kao svoja vlastelinstva, recimo od posjeda današnjih zagrebačkih kvartova koji su bili sela pa sve do Varaždina, Varaždinskih toplica i slično. Ali jedan i drugi su bili u stvari dva odvojena grada sa svojim odvojenom i upravom i zakonima i posjedima. I jedni i drugi u konačnici su također imali suđenja za zločin vještičarstva u koji su vjerovali. Postoje li vještice? Kako se uzme? Danas svakako postoje, jer između ostalog u suvremeno doba postoji i suvremena novovjerna religija zvana Vika, u kojoj ima poprilično velik broj vjernika iz čitavog svijeta, koja postoji od 20. stoljeća i koja se uglavnom nazivaju ili vikama ili vješticama. Ali u načelu su oni bore za dobre stvari. Rekli bismo da su to neke bijele vještice, kako to vole govoriti ljudi. Pa tako je, mislim, u pravilu i većinom kroz povijest magija je uglavnom bila pokušaj kombinacije znanosti, znači razumijevanja svijeta oko sebe i način kako riješiti neke probleme od prije svega zdravlja, isceljivanja, zaštite čovjeka, stoke, uroda i slično, ili općenito zaštite u nekakvim kriznim situacijama kao što su borba na sudu, u ratu i tako dalje. No vrlo često upravo iz tih strahova ljudi su i vjerovali u različite negativne strane, u uroke i slično, dakle nekakvu negativnu energiju, a naravno postojale su i osobe koje su vjerujući da postoje takve stvari i prakticirale magijske prakse na nošenja tih uroka i slično. Spomenuli ste čuvene uroke, ali to je stvarno negativno upućena energija. Jeste li se susretali s time? Jeste li se susretali s onim da je nekakva žena, neko dijete, onako grdo pogledala, što ono bismo onako po domaće rekli, i dijete stvarno neprekidno plače? Što povijest kaže? Što znanost kaže? Pa povijest u stvari poprilično često bilježi takva vjerovanja. Vjerovalo se ne samo u moć pogleda, nego i moć riječi. I same, recimo, kad mi danas psujemo, se često kaže on kune. To dolazi također od riječi kletva i kletve. Mnoge rečenice koje mi danas smatramo psovkama, ako biste ih izrekli u 15. 16. stoljeću i ako se nekom nešto dogodilo, bi vas mogli optužiti za magiju. Ako bi vam neko rekao vrag vas odnio ili nećeš dočekati sutra i ako ste dobili temperaturu, razboljali ste se, smatralo bi se da osoba koja je to rekla ima magijsku moć riječi i da je bacila u stvari urok na vas. Knjiga magije na hrvatskom je povijesnom prostoru. Teška je. Puno je tu rada i znanja uneseno unutra. Što vam se u toj magiji koju ste proučavali na našem povijesnom prostoru čini najvjerodostojnije? Da možda to stvarno postoji? Pa ono, mislim, ako idemo gledati realno, magija je uvijek vjerovanje, znači isto kao i religija. Ono što se može, recimo, verificirati znanstveno su oni njezini elementi koji su bili uvijek na rubu sa znanošću, protoznanosti iz kojih u stvari znanost i je nastala. Primjerice, kemija iz alkemije, farmaceutika iz travarstva, znači ako je recimo neka biljka pomagala za skidanje temperature, ona je pomagala zbog svojih, danas znamo, farmaceutskih svojstava. Naravno, ljudi koji su pripremali čaj kako bi skinuli temperaturu, obično su koristili neku bajalicu i slično. Tako ali dakle, sama biljka je, zato što su ljudi otkrili kroz stoljeća i tisuće godina, skidala temperaturu. Tako znači, u stvari, ono što validno možemo reći da su stvarno stvari koje funkcioniraju, su upravo te stvari vezane za isciljivanje koje su dio protomedicine, protofarmaceutike, protokemije. To je, postoje
neke, u stvari crkva, sad govorimo, sad ćemo konkretno govoriti o Rimokatoličkoj crkvi, ona ima jako puno magijskih rituala. Pa sve crkve i sve religije imaju magijske rituale, naravno one ih tako ne nazivaju. U većini religija sve ono što, dakle svaka neka praksa koja nije vezana isključivo na molitvu ili obožavanje božanstva, nego na utjecanje i promjenu u svijetu je po definiciji znanosti magijska. Znači, samo naravno unutar neke religije, sve će religije reći da je to dio religije i dio svetoga, a za one iz suprotnih religija će reći da je to njihova magija. Tako da, ali recimo primjerice, svi rituali prijelaza u svim društvima su također dio magijskoga, znači od običaja vezanih uz rođenje, vjenčanje, smrt, pročišćavanje prostora, osobe, darivanje i tako dalje, godišnje ophode, dakle to su sve u stvari magijske prakse. Naravno, kandilo tako i tome slično. Tako. Spomenuo sam crkvu, kako sam hrabra. Kad govorimo o hrabrosti, sotonizam, crkva to obožava. Mm-hmm. Što je sotonizam? Pa sotonizam je vjera da postoji sotona, đavao, dakle nekakav neprijatelj Boga, a on se mijenjao kroz različita razdoblja, od toga da se ljude optuživalo, primjerice vještice, da su sotonisti i da vjeruju sotonu, pa sve do danas kada postoje i neke sotonističke religije koje obožavaju, dakle vjeruju u sotonu kao bolju varijantu od recimo judokršćanskog božanstva. Jeste bili privatno u tome? Nisam. New Age? New Age su sve oni oblici duhovnosti nastali nakon Drugog svjetskog rata, u kojima je čovjek otkrio različite kulture Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Indije i tako dalje, i u kojima su ta vjerovanja zbog novih medija počela biti dostupna. Znači, od... Je li to dobro ili loše? Pa sve što čovjeku pomaže je dobro. Znači, ako čovjek pronađe nekakvu utjehu, svoj mir u nečemu novome, posebnome, u nekakvoj meditaciji, u nekakvoj tehnici koju nema na svom prostoru, naravno da je dobro. Listam knjigu pa sad recimo vidim neošamanizmi. Što znači novi šamanizmi? Gdje je tu razlika? Pa šamani su bili isključivo recimo sibirski magijski praktičari, taj pojam se kasnije uvriježio i na južnoameričke, sjevernoameričke. Neošamanisti su u stvari svi oni zapadni šamani, suvremeni, koji su preuzeli neke tehnike od tih povijesnih šamana, ali djeluju na zapadu, u gradovima, sa suvremenim svijetom i na drugačiji način od onih izvornih. Dragi gledateljice i gledatelji, magiju na hrvatskom povijesnom prostoru možete nabaviti u knjižarama. No ja ću sad, kad govorimo o hrvatskom povijesnom prostoru, gdje smo bili na neki način najviše sujevjerni? U kojim dijelovima Hrvatske? Pa ponajviše u ovim, dakle našim, znači na sjeveru Hrvatske, da, kontinentalnom dijelu, jer su nekako i drugačiji bili pristupi. Mi smo bili izloženi dosta i dakle njemačkoj kulturi i u srednjem vijeku i ranom novom vijeku su se najviše ta neka praznovjerja i vjerovanja u vještice širila upravo iz njemačkog kulturnog prostora, dok talijanski smjer ili osmanlijski smjer nije bio toliko podložan ovakvim nekakvim velikim fenomenima. Čak kažu za uroke, kaže, da su najgori uroci, najgori uroci su, kažu, židovski, da ih je najteže maknuti, pa onda arapski, pa onda katolički, odnosno muslimanski, pa katolički. To vjerojatno kroz taj razvoj vjere. Tako je. Vrijedi li pokucat tri puta za svaki slučaj? Ako ćete, ako smatrate da će vam pomoći, zašto ne? Radite li tako nešto? Pa ne, ne, ne. A imate li nešto, evo pitam otvoreno, imate li nešto od tog praznovjerja u sebi da vas nešto onako ipak zna malo mučiti?
Pa recimo, moja baka, dok sam bio dijete, je uvijek kad bi prošla crna mačka, bi pljuvala po cesti. Mislim, imao sam i kroz život 2-3 crne mačke kao kućne ljubimce, ali dan danas kad vozim auto i kad mi prođe mačka, uvijek je onako jedan onaj element, aha, prošla je mačka preko puta. Iako, naravno, tu ne nalazim ništa, ali nekako onako... Ostane, jel da? Ostane u glavi onako, zato što je to baka radila ili slično. Ipak je to lijepo, nešto da, imati. Da. To nas oplemenjuje. Tako je. Najljepša hvala. Hvala što ste odvojili vrijeme i došli u studio. Ovo je gost bio doktor znanosti Denivar Vukelić. Knjiga Magija na hrvatskom povijesnom prostoru. Ima se što pročitati na gotovo 750 stranica. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Drage gledateljice i gledatelji, hvala vam što ste proveli ovo vrijeme s mojim gostima i sa mnom i očekujem vas opet na vašoj omiljenoj televiziji u vrijeme kada emitira emisiju Željko Marušić i gosti. Hvala vam.